Gospodine Stepanenko, evo na ovoj današnjoj konferenciji spominjali smo hrvatsko-ukrajinske odnose, odnosno prijateljstvo između ovih dviju zemalja. Kakvi su vaši dojmovi nakon ove konferencije i kako gledate na Hrvatsku, na njezinu pomoć, na njezinu solidarnost? Vrlo zahvaljuju Hrvatsku za realnu pomoć i sučest Ukrajini. Za puno ukrajinskih obitelji koji došli u Hrvatsku. To je vrlo neobično. Ova sučest, puno Ukrajinaca, nažalost, ne znam dobro povijest Hrvatskoj. I to znam što, na primjer, moja prijateljica koja je žena mog urednika iz Ukrajine, koja živi, onda susjedica moje žene, isto otišla iz Ukrajine, ona plakala na česti poslije toga kak jedan čovjek koji uzme, plaće čestarinu, ne uzeo ništa, reče ne treba ništa zbog toga što bio sam na ratu i to je za vas. I za svakog Ukrajinca to je, mislim da u budućnosti Ukrajina i Hrvatska postat će vrlo bliski strane zemlje. I velika hvala i vladi Republike Hrvatske i ljudям za ovu pomoć. I to je osjećaється vrlo dobro.